Hvala na pitanju. Zašto je diplomacija bitna? Zato što je diplomacija zapravo jedan dvostruki kanal. Postoji klasična diplomacija i postoji javna diplomacija. Klasična diplomacija je sve ono što institucionalizira, organizira i uređuje službenu komunikaciju među državama. I to je jako važno razvijati i profesionalizirati, jer zapravo o kvaliteti vaše diplomacije ovisi i vaša sposobnost ne samo da komunicirate nego da ih promičete na jedan kvalitetan i uspješan način vlastite interese, da ih štitite i da ih promičete. Diplomacije koje ne ulažu dovoljno u javnu diplomaciju osuđene su na diplomaciju 19. stoljeća, kada nije bilo javne diplomacije. Ako sam dobro čuo pitanje, što hrvatska diplomacija radi da bi pomogla Hrvatima u BiH da ostvare svoja prava? Pa, ova vlada jako puno, i to na svim razinama. Evo, ja već 7 godina imam priliku i čast biti predsjednik ureda predsjednika vlade i na gotovo svim sastancima sam s predsjednikom vlade, osobito na službenim sastancima s inozemnim dužnosnicima. Rijetko kad, ne mogu se sjetiti razgovora kada nije ta tema došla na dnevni red i kada nije iskorišten taj razgovor, isto tako da bi se objasnila malo bolje situacija u Bosni i Hercegovini, koja nije prisna i jako dobro poznata i razumljiva kod velikog broja današnjih međunarodnih aktera. Treba biti svjestan da 90. godina, kada je bio rat u Bosni i Hercegovini, to je bila top tema i tada su svi diplomati, svi državnici svijeta bili jako bolje i puno informirani o stanju u Bosni i Hercegovini. Danas, kako je već 25 godina mir u Bosni i Hercegovini, onda nije više u fokusu i jako je važno i potrebno ulagati jako puno truda u informiranju inozemnih sugovornika. A predsjednik Tuđman potvrdio dan koji se uzima kao dan hrvatske diplomacije, koji ujedno isto snaži naše povijesne tradicionalne veze sa Svetom Stolicom, a to je potvrdio i u nedavnom posjetu Republici Hrvatskoj tajnik Svete Stolice gospodin Paul Richard Gallagher, nadbiskup. Ovdje je naravno puno dužnosnika, uzvanika, svi ste dobrodošli, ali evo, kad smo ovdje u ovoj zgradi, onda se lijepo sjetiti zajedničkog grada i predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, gospodin Neihardt, koji isto tako uskoro će promovirati svoju knjigu Zajednički uredak i zajednički rad na ovoj velebnoj zgradi, koja bi mogla biti i panteon, hram umjetnosti na stanoviti način, gdje hrvatska vlada redovito ima svoju sjednicu, svaki četvrtak, uglavnom.
Evo, mi smo prije jednom uru vremena ovdje imali jednu prezentaciju odličnu našeg dragog kolege, prijatelja, diplomata iskusnog, veleposlanika, predstavnika ureda, predsjednika vlade, gospodina Zvonka Petešića. I kad smo mi saznali zapravo za jednu, da se to jedno bogatstvo krije, ali unutra, u sobama, a treba bi ugledati svjetlo dana, mislim da je ovo najbolja prigoda kako bi ova izložba pridonijela boljem sagledavanju svega onoga što je se učinilo od samoga priznanja neovisnosti Hrvatske pa do danas i naravno sva naša postignuća svih ranijih vlada, a osobito zadnjih 8 godina ovih vlada na čelu s Andrejem Plenkovićem. Predsjedniče Hrvatskog sabora, potpredsjedniče, potpredsjednice Europske komisije, potpredsjednici vlade, članice i članovi vlade, saborski zastupnici, cijenjeni bivši predsjednici Hrvatskog sabora, bivši predsjednici vlade, bivši ministri vanjskih poslova, cijenjeni dekani diplomatskog zbora, nuncio lingua, hvala vam na lijepim riječima i evociranju ključnih povijesnih datuma Hrvatske državnosti, a time i odnosa sa drugim međunarodnim subjektima još od 9. stoljeća pa do danas. Ono što mi se čini bitnim za spomenuti danas u evo 34. godini kako obilježavamo presudne i prijelomne trenutke hrvatske suvremene povijesti koji su tako lijepo prikazani i ilustrirani sa današnjom izložbom, zahvaljujem predstavniku mog ureda Zvonku Frku Petešiću i naravno Ministarstvu vanjskih i europskih poslova na organizaciji ove izložbe koja je neke svoje ranije inačice vidjela prije nekoliko godina, koja ću siguran sam biti vrlo korisna. Tu privilegiju trebamo cijeniti, ali jednako tako ovo vrijeme u kojem živimo je ogromna obveza i odgovornost naše generacije, svih hrvatskih ljudi, ali posebno onih koji su javno angažirani, koji preuzimaju i dužnosti u hrvatskim institucijama, da činimo sve kako bi nam država koju smo toliko dugo sanjali bila snažna, kako bi bila funkcionalna, kako bi njene institucije bile stabilne, kako bismo jačali našu demokraciju, štitili od različitih prijetnji koje postoje u suvremenom svijetu, pa dijelom i zbog nevjerojatno brzog tehnološkog napretka, a kako bismo pritom snažili hrvatsko gospodarstvo, vodili računa o socijalnoj koheziji hrvatskog društva i unapređivali položaj svih. Mi smo u zadnjih nekoliko godina, evo na početku mandata treće vlade, to mogu reći, u fazi perfektuiranja međunarodnog položaja Hrvatske. Ući u dublju integraciju unutar Europske unije, prije svega u šengenski prostor, u europodručje, u europski stabilizacijski mehanizam, osigurati snažne, velike financijske poluge za naš ravnomjerni regionalni razvoj, za infrastrukturu od poljoprivrede pa do socijalnih pitanja. Nema segmenta u kojem Hrvatska u zadnjih nekoliko godina ne lovi ubrzano korak sa zemljama srednje i istočne Europe i polako ostvaruje svrhu i smisao našeg članstva u Uniji, da kao najmlađa članica iskoristimo te pogodnosti i dovedemo zemlju i naše građane na stupanj razvijenosti kako to postoji u drugim članicama. Ja vam na tome od srca zahvaljujem. Čini mi se da smo u proteklom razvoju učinili važan korak u unapređenju materijalnog prava hrvatskog diplomata, što nismo mogli zaboraviti. Tu moram reći da je ministar vlade na sastancima vlade i ožujka kabineta koja se treba založiti za prava hrvatskog diplomata. A evo, dogodilo se da je nevjerojatno velik broj najviših hrvatskih dužnosnika u zadnjoj generaciji hrvatskih političara krenuo stasati profesionalni i politički kroz Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, pa onda time naša obaveza da službe vanjskih poslova i hrvatski diplomati imaju dostojanstven položaj u okviru državne službe. Thank you.
sastava, da se vidim sve poete, najbolje. Ovo je Jordan.